Četiri dana nakon što su potpisali politički sporazum, predstavnici parlamentarne većine od 30. avgusta 2020. opet su se okupili u skupštinskom bijelom salonu. Nakon dva sata nijesu krili optimizam. Veoma uspješan sastanak. Izvjestan pomak naprijed i to je nešto što ohrabruje. Otkrili su i po kom principu rade. Da ništa nije dogovoreno dok sve nije dogovoreno. Ipak utvrđen je redoslijed koraka. Da će se prvo birati predsjednik parlamenta i skupštinsko rukovodstvo nove parlamentarne većine koja je pobijedila na izborima 30. augusta ili stare parlamentarne većine, a da će se potom vršiti izbor nove vlade. To bi trebalo da znači i odlazak Danijele Đurović sa funkcije predsjednice parlamenta, jer se ističu demokrate, na taj način kreće od nule i poništava sporazum URE i SNP-a sa DPS-om. Odlazak sa te funkcije je pitanje poštovanja principa, a ne borbe protiv nekog čovjeka ili neke partije. Učesnici su, kažu, dobar dio današnjeg sastanka posvetili programu buduće vlade, ističući da u njenom fokusu treba da budu socioekonomske teme te pravna sigurnost i jača borba protiv kriminala i korupcije. Tu je i paket funkcija koje će politički podijeliti. To je novo rukovodstvo Skupštine, predsjednik Skupštine, predsjednici odbora, potpredsjednici koje bi birala parlamentarna većina, a također i predsjednik vlade, potpredsjednici i članovi vlade, zatim mjesta državnih sekretara i sekretara u ministarstvima. Da ćemo birati najbolje i najsposobnije i stranke će narednih dana, one koje to već nijesu uradile, na svojim stranačkim organima izanalizirati i na prvom narednom sastanku predložiti ko su ti ljudi i kako da se napravi konačni dogovor oko sastava buduće vlade. Na kraju je poručeno da će sastanci u buduće biti svakodnevni.